veoma često nam se postavljaju pitanja kako učiti u noćnom namazu. Je li obaveza učiti na glas ili se mora učiti u sebi ono što je insanu najlakši i najljepše. Imate ljudi koji jednostavno ne žele da uči na glas i nisu vični tome, možda će probuditi nekoga od svoje djece, suprugu i tako dalje. S druge strane imate osoba kojima to odgovara, voli da uči naglas tako da insan će raditi ono što mu je najljepši, ono što mu povećava koncentraciju, svakako paziti u svemu tome da ispuni onaj minimum, a minimum je da čovjek miče svojim jezikom i svojim usnama prilikom izgovora riječi. To je taj neki minimum i da sam sebe čuje. E sada, da li će još povisiti ton ili ne, to je stvar u pogledu koje je, znači, možemo reći da se pitanje to vraća na insana šta mu najviše odgovara. Tako će insan i postupati.